Evo jedan kratki video, teter prevara, potrudit ću se da bude možda 2-3 minute vašeg vremena, neću vam puno oduzeti. 52% ljudi u anketi se ovdje izjasnilo da su u kriptu manje od dvije godine, znači doslovno početnici u kriptu još nisu ni doživjeli svoj prvi bull i ovakve stvari će im iskakati ovo što vam sada želi pokazati na što trebate obratiti pozornost kad vidite ovakve objave i slične. Sada je to teter, sutra može biti kardano, preko sutra poligon, zapreko sutra bilo koji projekt u ovome kripto svijetu i zato budite oprezni. Sada se radi o Twitteru, može biti Instagram, može biti Facebook, bilo koja društvena mreža. Međutim, evo kad odemo na a, Twitter iskočila je ovdje obavijest, znači Tether kao što vidite, malo ću samo povećati da bolje vidite zlatni ovaj ovaj logo, badge od Twittera i svaki početnik bi ovdje rekao čovječe vidi ovo Tether ima neku super stvar, idem ja kliknut na to, kliknete na to, kažete wow vidi ovo stvarno idemo, samo tu trebamo kliknut na ovaj link, neću ja sad kliknut na nikakav link, ne bojte se. Međutim ljudi, idemo sad na glavnu stranicu od Tethera, ovo je glavni profil od Tethera. Pogledajte vi, glavni profil od Tetera ima znači 386 tisuća uh, pratitelja, je li tako? Međutim, onaj koji je nama iskočio, isto ima zlatnu oznaku, vidite, Ovaj ima zlatnu oznaku, teter, i ovaj imaju zla, ima zlat, zlatnu od, oznaku. Međutim, ovaj teter koji nudi ovaj neki ovdje link, kanal, je fake, scam. Pogledajte mu uh, username, teter, crtica, t, Kad odemo na taj nalog, oni su kopirali sliku profila i sve 20.000 followera su kupili, naravno i, ovaj, i oni sada tu reklamiraju skem i vi sada ako tu zagrizate jedna vam majka. Zato ljudi uvijek kad vidite da vam je iskočila neka ovakva stvar, nije bitno da li je Ethereum, da li je Cardano, da li je bilo što, nađite njihove glavne profile prvo, usporedite, usporedite i onda ćete uvijek doći do zaključka najčešće u 99, ne 99, nego u 100% slučajeva da se radi o skemerima, o prevarantima koji vas pokušavaju doslovno navući na još jednu u nizu prevaru. I zato budite oprezni. Evo bilo je kratko, a vi sada za nastavak kod sljedeći video koji ćete pogledati ovdje na kanalu. Nemojte biti u zaostatku, vidimo se ljudi uskoro.